Poštovani gledatelji, dobrodošli u Blic vijesti. Nagrada za vodeću europsku destinaciju za krstarenja u 2021. godini dodijeljena je Dubrovniku u sklopu 28. izdanja World Travel Awards-a. Veliko je to priznanje za naš grad, osobito jer konkurencije u Europi ne fali. Iako smo godinama kruzere kritizirali, mnogi Dubrovčani se ipak nadaju da će i sljedeće godine biti više. Puno fali, bilo je puno prigovora i vike, znate, ali vidim u ovom trenutku kad ih nedostaje da ipak bi trebali možda s nekom drugom organizacijom i tako dalje. Sigurno da su dobri. Tu on dođe, stoji jedan dan, ipak ostavljaju poprilično novaca i nekoliko tisuća ljudi radi oko njih. Što se tiče autobusa, ljudi, sve to skupa. To je ipak jedna grana koja je potrebna Dubrovniku. Nakon pandemijske 2020. ponovno su se tradicionalno okupili motomrazovi koji, kao i svake godine, imaju humanitarni cilj. Ovoga puta to je za našu sugrađanku Doris Bender. Možemo li reći da je zadnjih 15 godina svi motomrazovi koji su upravljeni od motokluba Libra su bili humanitarnog karaktera, tako je naravno i ovogodišnja manifestacija posvećena našoj sugrađanki Doris Bender. Tako da, pored veselja, prvo nama, onda i naravno i djeci svih ostalih, činimo jednu malu plementu stvar, tako da bar jedan mali znak pažnje s naše strane. Doživlja je svake godine sve bolji i bolji, zato što imamo našu dječicu zbog koje jesmo tu, jer mislim mi se vozimo tokom cijele godine, ali ovo je jedan od najdražih događaja. Inače, imamo svaki put kad nešto organiziramo, to je, ima humanitarnu notu, danas pogotovo. Lijepi je dan, s obzirom da je radni dan, puno djece imamo, roditelja su našli vremena da dođu u grad, pa ćemo se zabaviti, podijeliti slatkiše i usput ćemo obaviti taj humanitarni dio. U protekla 24 sata zabilježeno je 5958 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 25521. Među njima je 1858 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 239 pacijenata. Preminulo je 27 osoba. Od 25. veljače, kada je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas ukupno je zabilježeno 709678 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih je 12493 preminulo. U samoizolaciji je trenutno 17722 osobe, u protekla 24 sata testirano je 14209 osoba. Pojavom omikron varijante u Hrvatskoj postavilo se pitanje koliko su pouzdani kućni testovi u prepoznavanju nove varijante virusa. Prema riječima stručnjaka, sumnje u točnost testova ne bi trebalo biti. Moramo jedino znati da brzi testovi antigenski, oni su specifični, ali nisu dovoljno osjetljivi. Dakle, oni koji kad se koristi taj test, ako je neko pozitivan, to znači da je sigurno pozitivan na koronu, a ukoliko je negativan, treba u svakom slučaju onda i drugi test koji je više kategorije PCR da bi se dokazala pozitivnost. U posljednjoj ovogodišnjoj emisiji na dnevnoj bazi od 18 sati gostuje ravnatelj Opće bolnice Dubrovnik Mario Bekić. Rezimiramo još jednu godinu koju je obilježila pandemija koronavirusa. I po spoznajama, ajmo reći, a nekim akademskim do sada, znači de facto ne mogu postojati istovremeno dvije paralelno verzije, odnosno soja delta virusa COVID-a, tako da je najveća vjerovatnost, ako se omikron pojavio prije mjesec dana negdje, da je delta virus na odlasku, a da je omikron već nastupio. Upravo ovo kratko vrijeme inkubacije, istina ogromni brojevi ljudi koji su bili u bliskom kontaktu i koji se družili i jako lako širenje uz relativno niži broj procijepljenih osoba, odnosno onih koji su čak bili i cijepljeni, ali im više taj status serološki, odnosno imunološki upitan, ili su preboli bolest prije dugog vremena, odnosno pogodni su za naseljavanje virusa, nam daje za pravo da se ipak radi vjerovatno o omikron varijantama. Danas u Uvali Lapad i najmlađi su imali priliku dočekati svoju novu godinu uz šampanjac i prskalice, naravno dječji šampanjac. Cijeli doček bio je popraćen bogatim programom. Tina, što si ti rodila?
pjevala i igrala se i pila sok. Jel ti lijep? Da. A što si ti danas sve rodila? Igrala se, plesala. Jel ti lijepo? Da. Ništa, evo odlučili smo ove godine razveseliti naše najmlađe i napraviti dječji doček nove godine. Danas je program počeo 11 sati, otvorili su i cure i dečki iz grupe Step & Jazz. Nakon toga smo imali interaktivni skeč koji su odradili odgajatelji, vrhunski, djeca su bila baš ovako vesela, sretna, lijepo su ih dočekali, ispratili. Nakon toga šampanjac, odbravanje nove godine i evo, nadam se da smo i tim nekakvim edukativno-kreativnim igrama ovo jutro učinili njima zanimljivim. Očekuje nas pretežno sunčano vrijeme s iznad prosječno visokim temperaturama zraka. Slijedi vremenska prognoza. Na Jadranu djelomice sunčano, vjetar slab, a mjestimice će puhat umjerena bura te sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka od 12 do 16 celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica, Gorica, Župa Dubrovačka, Cavtat 14, Gruda 13, Korčula, Lastovo 15, Trsteno, Ston, Metković 14, Ploče 13, te Mljet 12 celzijevih stupnjeva. Sutra u većini krajeva pretežno sunčano te iznad prosječno toplo. Vjetar slab, na Jadranu mjestimice umjeren sjeverozapadni, duž obale i bura. Jutarnja temperatura zraka od 7 do 12 celzijevih stupnjeva. Dnevna između 10 i 15 celzijevih stupnjeva uz dugotrajnu maglu niža. U novogodišnjoj noći vedro ili malo oblačno, a temperatura na Jadranu od 5 do 10 celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima. Budite s nama i u našim vijestima u 17:30. Do tada, lijep pozdrav!